Hvala lijepo Zoltane, sve vas srdačno pozdravljam. Koristim priliku kao i kolega Filipović zahvaliti na povjerenju predsjedniku vlade Plenkoviću kao i Hrvatskom saboru, svim saborskim zastupnicima koji su nam na današnjoj sjednici povjerenje ukazali. Od 2008. godine stavio sam se na raspolaganje svojim sugrađanima kao zamjenik gradonačelnika. Do dana današnjeg obnašao sam dužnosti zahvaljujući povjerenju svojih sugrađana i evo stavljam se sada na raspolaganje predsjedniku vlade, Hrvatskom saboru i naravno svima onima čiji resor, ovaj resor se tiče. Poboljšati trendove na tržištu rada, to je dakle glavna zadaća vlade Republike Hrvatske. Smatram da ću u kontinuitetu provoditi upravo tu politiku. Hvala lijepo. Izvolite.